Odovesku, koja danas boravi u službenoj posjeti Republici Hrvatskoj. Draga Brunica, dobrodošla. Srdačno ti zaželam dobrodošlicu. Izvijestio sam, a i premijer također jutros, o našem važnom boravku u Ukrajini i našoj stalnoj, konzistentnoj, vjerodostojnoj pomoći Ukrajini od samoga početka. Nema područja suradnje, pomoći koje Hrvatska nije pokrila, tako da je naš angažman u Ukrajini upravo rezultat i našeg razumijevanja situacije ruske agresije na Ukrajinu, budući da je Hrvatska i sama bila žrtva Miloševićevog režima, velike srpske agresije, tako da tu imamo iznimno razumijevanje. Hrvatska osigurava najviše standarde u zaštiti malobrojne, ali cijenjene rumunjske manjine. Dobro suradnju u zaštiti manjinskih zajednica potvrđuje činjenica da obje manjine imaju i svoje zastupnike u najvišim predstavničkim tijelima vlasti. Kada je riječ o suradnji izvan bilateralnih okvira, zadovoljni smo suradnjom ostvarenom u okviru Europske unije i NATO-a i vjerujemo da ćemo u novom institucionalnom ciklusu Europske unije još uspješnije iskorizirati u promicanju politika koje su u našem zajedničkom interesu. Kada pa govorimo o Sjevernoatlantskom savezu, ove zemlje daju snažan obol jačanju sigurnosti na istočnim krilima NATO-a. Rumunjska kao domaćin misije pojačane prisutnosti, a Hrvatska kroz sudjelovanje u misijama u Poljskoj, Mađarskoj i Bugarskoj.